Štovane dame i gospodo, dragi prijatelji, stranačke kolegice i kolege, sve skupa vas najsrdačnije pozdravljam. Uistinu mi je drago, čast mi je da sam danas ovdje u ovom ponosnom Sinju, ponosne Cetinske krajine, na ovako važnoj obljetnici na koju i zbog koje moramo biti doista ponosni. 25 godina Hrvatske demokratske zajednice u gradu Sinju. Doista nešto što je dužno, rekao bih, i vrijedno rešpekta i pažnje. 25 godina Hrvatske demokratske zajednice zapravo jest i 25 godina Hrvatske države. Prema tome, vrijeme, volim to reći na ovakvim obljetnicama, jer je ovo sad godina i kraj prošle godine, kad slavimo diljem Hrvatske, 25 godina, volim reći da je vrijeme za nekakvu inventuru, vrijeme da porazgovaramo, popričamo i kažemo sebi jedni drugima kakva je naša stranka i kakva je naša država, kakva je naša domovina Hrvatska. Dopustite u početku na neki način ponukan ovim snimkama koji su doista dirljive. Dolazak doktora Tuđmana u Sinj na velebni skup. Vidjeli ste, kliče se Franjo, Franjo, ali zapravo kroz taj poklik Franjo zapravo izražava se čežnja za Hrvatskom državom. To Franjo znači Hrvatska, Hrvatska. To znači hoćemo napokon svoju državu. Hoćemo napokon da naša domovina bude neovisna, da bude slobodna, da bude demokratična. Hoćemo napokon živjeti u zemlji u kojoj nismo, kao što volim reći, drugorazredna pojava. Jer to smo sve bili u neželjenim državama u kojima smo morali živjeti. I Bogu dragom hvala, opstali smo. Koliko Hrvata je iseljeno iz Hrvatske, koliko je protjerano, koliko je Hrvata ubijano zbog Hrvatske, koliko je zatvarano Hrvata zbog Hrvatske. I vi to jako dobro znate, upravo ovdje u ponosnoj Cetinskoj krajini, Sinjskoj krajini, šta je to značilo i kako se živjelo u prošlosti. Zato ove snimke, kažem, doista mogu čovjeka ganuti. Bilo to vrijeme, rekao bih, ponosa i slave, ali vrijeme bremenito opasnost i opasnošću. Ovi ljudi, dragi utemeljitelji, vidim neke od vas i ovdje, ali vidio sam neke od vas i na ovoj snimci, ovi ljudi su nas zadužili zajedno s doktorom Tuđmanom. Utemeljitelji Hrvatske demokratske zajednice na neki način napravili su, formirali, utvrdili temelje Hrvatske države, Hrvatske neovisne države, Hrvatske slobodne i demokratske države. Zato vama posebno, dragi utemeljitelji, čestitam ovaj dan. Ovo je vaš dan, budite ponosni. Pisali ste povijest Hrvatske zajedno sa doktorom Tuđmanom i to u najvažnijem momentu naše povijesti. Većeg momenta hrvatske povijesti od stjecanja nezavisnosti nema. Nema niti jednog većeg događaja, nego kad jedna država, kad jedan narod postane samostalan u svojoj državi. Zašto je to bitno? Nije država radi države. Zašto je država bitna za hrvatski narod? Stvaranjem države, svoje države, hrvatski narod je stvorio okvir za svoj opstanak. Preduvjet da bi narod mogao opstati jeste da ima svoju državu. I toga je doktor Tuđman bio više nego svjestan. Znao je da u bivšoj državi ne možemo opstati, da nestaje i to je trebalo zaustaviti. Ali to je osjetio i narod. I zato je doktor Tuđman stvorio stranku koja jest taj isti narod. Stranku koja je artikulirala sve ono što je taj narod htio, što je osjećao, za čime je čeznio i patio. I to su ti, rekao bih, emotivni pokliči. Franjo, Franjo, Hrvatska, Hrvatska, to je bio poklič hoćemo svoju državu. Imamo. Zahvaljujući doktoru Tuđmanu, najvećem Hrvatu 20. stoljeća i zahvaljujući najvećoj hrvatskoj stranci ikad, Hrvatskoj demokratskoj zajednici. I tada smo krenuli, i vi, dragi utemeljitelji, u put, na put, krenuli ste stazom za koju niste znali kako će završiti. Da li u nekoj provali propasti još jednog pokušaja da se Hrvatska osamostali ili
ćemo doista završiti tako da ćemo realizirati svoju državu. I napravili smo ovo drugo. Dobili smo državu demokratsku sa višestranačkim parlamentom, koji smo, nažalost, morali i braniti od velikosrpskog četničkog agresora, koji je na ovim našim područjima zamišljao da će se povlačiti granice Velike Srbije. I to smo uspjeli zahvaljujući doktoru Tuđmanu, i to smo uspjeli zahvaljujući Hrvatskoj demokratskoj zajednici, koja je stala na čelo, rekao bih, te obrane, koja je organizirala obranu. I zato, dragi HDZ-ovci, sad se obraćam svima, budite ponosni što pripadate stranci koja je stvorila i obranila Hrvatsku državu. Budite ponosni na to. Svih 200.000 članova Hrvatske demokratske zajednice moraju biti na to ponosni. Ovo ističem iz jednostavnog razloga, jer moramo biti svjesni i vrijeme je, kao što je 90. godina bilo vrijeme da se govori istina, da bismo na istini mogli graditi svoju budućnost, moramo reći da Hrvatsku državu nisu sve htjeli, niti su je svi željeli. To moramo znati, da je bilo onih koji su nas proglašavali strankom opasnih namjera. Zašto? Jer smo htjeli svoju državu. Da je bilo onih koji su oružje i teritorijalne obrane prepustili okupatoru i agresoru. Zašto? Da nas valjda više i bolje, efikasnije, brže ubijaju i progone s naših ognjišta. Bilo je onih koji su, kada se u Hrvatskom saboru izglasavala neovisnost Hrvatske države, napuštali taj isti sabor. Kako su poruku tada dali hrvatskom narodu ti koji su napustili Hrvatski sabor? Prejaku, prejasnu poruku, predirektnu poruku, koja kaže imajte vi vašu državu ako uspijete, ali mi nismo za to. I zato napuštamo sabor, zato bojkotiramo to glasanje. I ti takvi su i drugi dan, i treći dan, i peti, i enti dan imali pravo artikulirati, rekao bih, svoju politiku u tom istom Hrvatskom saboru, u toj istoj Hrvatskoj koja im je dala slobodu. To nije bila samo demokracija koju stvori dr. Tuđman, to je bilo iznad demokracije. Iznad demokracije. Ovo govorim zato što ne mogu dopustiti i ne mirim se s time da ovoj stranci bilo tko nameće kompleks manje vrijednosti, da ovoj stranci bilo tko nameće kompleks nekakve, kako bi oni to rekli, zločinačke ili kriminalne organizacije. Kad sam došao na čelo stranke, pa su i mnogi koji poznaju medije nagovarali da bi bilo jako dobro da se ispričam hrvatskoj javnosti. Ja sam pitao zbog čega da se ispričam. Pa zbog tog što je HDZ radio, zbog grešaka HDZ-a, nikad nikom, niti imam pravo, niti mi je tko dao mandat, niti osjećam po savjesti, duši i srcu da se trebam bilo kome ispričavati zato što je Hrvatska demokratska zajednica stvorila državu. Nikad se nećemo ispričavati. Njima ako to smeta, nek oni gledaju u pod i nek se oni ispričavaju. A svi oni koji su pomogli ovima da nam mogu i pokušavati nametati takve komplekse. Svi oni koji su bili ogrezli u kriminal, u korupciju, imaju ime i prezime. I oni će morati i već sad odgovaraju, ne prejudiciram ničiju krivicu, ali kažem, zbog pojedinaca Hrvatska demokratska zajednica neće gledati u pod. I dalje, usprana čela, možemo svakog pogledati ovoj zemlji i reći da, mi smo ta stranka koja je stvorila ovu državu. Da, mi smo ta stranka koja se i dalje brine o dignitetu ove države. I bilo je padova, spominje moj mladi kolega, bilo je padova, naravno. Zar smo očekivali da će razvoj i HDZ-a i Hrvatske države biti jedna pravocrtna linija? Zato ste očekivali ili zato smo očekivali da ovih 25 godina neće biti škola za najsretnije pokoljenje, najsretnije generacije ikada. To smo mi, to su naše generacije koje su dočekali Hrvatsku državu. Da, 25 godina se školujemo. 25 godina
bilo je situacija u kojoj smo doista došli do samog ruba egzistencije ove države. I sad se nalazimo u toj situaciji. U ovih 25 godina naši politički oponenti koji nasljeduju politiku onih koji su pričali nešto o opasnim namjerama, vladali su dva puta. Prvi mandat 4 godine, 3 godine. A ovaj, evo ga, već 3,5 godine, ne znam kad će gospodin koji potječe tu iz susjednih, iz ovih krajeva, kad će odlučiti da će biti izbori. 7 godina, 7,5 godina je dovoljno školovanja. Ono što smo naučili o njihovim mandatima jest da prvo što naprave kad dođu na vlast, relativiziraju sve ono što je stvoreno 90. godina. I relativiziraju Domovinski rat. I relativiziraju branitelje. Relativiziraju i podcjenjuju doktora Tuđmana i njegovo veliko povijesno djelo. Pokušavaju cijelo vrijeme doktora Tuđmana izjednačiti sa čelnicima tadašnjih stranaka koje su egzistirali u Hrvatskoj. Pokušavaju ga izjednačiti sa onim koji je pričao o opasnim namjerama. Pokušavaju ono koji je pričao o opasnim namjerama proglasiti ocem hrvatske demokracije, a doktora Tuđmana diktator. Branitelje pokušavaju prikazati kao nekakve polukriminalce, invalide kao lažne invalide. Rekao bi bivši predsjednik kojeg smo izbili u balotama, Kobulina smo ga izbili, rekao bi bivši predsjednik da su sukobi na ovim područjima, kako bi oni rekli u regionu, bili posljedica nekih krivo vođenih politika. Nije bilo krivo vođenih politika, bila je jedna kriva politika, agresorska, velikosrpska, koja je kanila razbiti našu državu, našu domovinu i bila je naša jedina moguća, opravdana, obrambena politika koju je predvodio dr. Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica. To je pokušaj izjednačavanja žrtve i agresora, dragi prijatelji. Ili ovi koji pokušavaju u Zakon o braniteljima staviti termin sudionik u oružanom sukobu. Nema sudionika u oružanom sukobu. Nismo mi, ne znam gdje, u kojoj drugoj državi. Mi jako dobro znamo šta se ovdje događalo. Postoje branitelji Domovinskog rata i postoje agresori i okupatori. Postoje oni koji kažu sve je to isto. Zaboravljajući temeljne činjenice iz naše povijesti da smo doista bili izvrgnuti agresiji. Postoje oni koji kažu da je Hrvatska slučajna država. Ne možemo se s time miriti, prijatelji. I jedan drugi veliki Hrvat 20. stoljeća, spominje ga stalno, dr. Franjo Kuharić, koji je bio duhovni otac hrvatske neovisnosti, ili u tim mračnim vremenima komunizma, crkva i on kao središnja figura crkve u Hrvata, bio je kao svjetionik i slušali smo šta govori, pazili smo o čemu govori i možda kamo nas usmjerava. Rekao je na jednoj emisiji za isto jednog velikana, kardinala Stepinca, zadušnici, rekao je u svakoj borbi možemo se povlačiti, možemo se dugo povlačiti, ali postoji jedna crta, postoji jedna linija nakon koje nema povlačenja. I ja kažem, nakon 7,5 godina ovakve vlasti, mi smo došli do te crte, ja osjećam za sebe da s obe pete stojim na toj crti i povlačit se nećemo, Hrvatska demokratska zajednica se neće povlačiti, obranit će dignitet Hrvatske države, obranit će sve one vrijednosti za koje smo se borili i za koje su pali naši branitelji. Obranit ćemo sve one vrijednosti koje su formulirane u politici i političkoj doktrini doktora Tuđmana. Nikoga ne može relativizirati. Doktor Tuđman nije baština Hrvatske demokratske zajednice. Doktor Tuđman je baština hrvatskog naroda i hrvatske države. A svi oni koji su vodili neke stranke u to vrijeme, svi ti političari, vjerujte mi, vidjeli ste iz ove snimke njegovo ozbiljno lice zabrinuto za Hrvatsku, a vjerojatno mu je i srce kucalo uzbuđeno kad čuje te povike oko sebe. Vjerujte, sve njih kad skupite nisu mu bili do gležnja u hrvatskoj povijesti.
optužit će me mediji, vidjet ćete večeras na dnevniku da pričamo o prošlosti, ali nema to veze. Mediji su stalno protiv nas, a mi stalno pobjeđujemo. 25 godina je vrijeme doista da se sjetimo svega ovog, da posvjestimo ove činjenice i da kažemo sebi šta mi zapravo hoćemo, kako mi Hrvatsku hoćemo. Hoćemo Hrvatsku, da, ovo koje priča dr. Tuđman, Hrvatsku za koju su pali branitelji. Kakva je to Hrvatska? To je Hrvatska prije svega koja ima samopoštovanje, to je Hrvatska koja ima dignitet, ali to je Hrvatska, prijatelji moji, u kojoj svatko može od svog poštenog rada i pošteno živjeti. Masu tih ideoloških zabluda, oni koji naprosto sami po sebi ne mogu prihvatiti Hrvatsku državu i dan danas možda neki imaju problem sa postojanjem te države, imaju jedan cinični odmak od te države. I te njihove ideološke zablude možda bi se mogle oprostiti. Možda bi se mogle oprostiti. To prepuštamo, kažemo, oprosti Bože, ne znaju nešto rade, ne znaju šta misle i govore. Ali hoćemo li im reći, oprosti im Bože, ne znaju što rade, jer njihov rad u zadnje 3,5 godine doveo do toga da je 100.000 Hrvata iselilo iz Hrvatske. 100.000. I ovaj put ne idu ljudi koji kopaju kanale, koji nose cigle, koji miješaju beton. Odlaze mladi ljudi od 25 do 40 godina. Odlazi najvitalniji dio hrvatskog naroda. Inženjeri, liječnici, informatičari, doktori znanosti, magistri znanosti. Odlazi hrvatska budućnost u kojoj je Hrvatska ulagala konačnici, u ovom materijalnom smislu. Odlaze ljudi koji moraju biti temelj našeg razvoja. Zašto odlaze? Zar novi egzodus Hrvata? Nije nam bilo dosta u jednom stoljeću, svaki 20-30 godina imamo ogroman val iseljenika, emigranata. Ova njihova vlast upropastila je početak, rekao bih, dizanja hrvatskog gospodarstva 2011. Naša vlada, ne bih htio zamarati brojevima, ali naša vlada je imala rast BDP-a od 2 kvartala. Od kad su došli na vlast taj famozni BDP, a to su svi gospodarski pokazatelji na hrpi, da tako kažem, naprosto bilježe pad. Prvi put je Hrvatska došla na magičnu granicu, je zapravo prešla, da danas u Hrvatskoj imate negdje 1.300.000 radnih mjesta, možda čak i manje. To je doista neslavni rekord u režiji ovog novog socijalizma u Hrvatskoj. 11 zaposlenih ljudi održavaju sebe, svoje obitelji, ali i 10 umirovljenika. Slušam ovih dana o ovim trošarinama na cigarete, gorivo i tako dalje. Uskoro slijedi poskupljenje goriva. Pa ne bi se ja previše ni bunio, neka pušači i plate. Ali ovo za gorivo vezano je za čitav niz različitih djelatnosti, egzistenciju mnogih ljudi, privatnika, poduzetnika. Dakle, sa ovim promjenama trošarine ova vlast, što raznih poreza, neporeznih davanja i trošarina, 20 puta već intervenira u smislu povećanja. 20 puta. Niti jednu pravu investiciju nisu doveli u Hrvatsku. A hvale se da su tu nekakve investicije koje niko ne vidi. Hvali se Milanović kako u Hrvatskoj pada broj nezaposlenih, ali u isto vrijeme pada broj zaposlenih. Pa onda je trebao još jednu rečenicu, da, to što pada broj nezaposlenih znači da ljudi sele. To su ti koji sele, zato pada nezaposlenost. Pazite koja obmana, koja laž. Prekjuče u Saboru, na aktualnom prijepodnevu, on ne zna da li je deficit 12 milijardi ili 18 milijardi. Ko da se radi o 12 kuna ili 18 kuna, pa ti je svejedno. Nevjerojatno. I imaju ambicije, takvi, rekao bih, nenarodni, a nacionalni, nesposobni, koji su upropastili gospodarstvo, egzistencije naše djece, imaju snage tražiti još jedan mandat. Pa to je nevjerojatno. To je nevjerojatno. I zato im to nećemo dati. Zato im nećemo dati, dragi prijatelji, u ove 3 godine doista pobjedili smo na svim izborima.
Pobjedili smo zato jer smo se vratili svom narodu. Upravo sa ovim idejama doktora Tuđmana. Ali sad je novo vrijeme. Doktor Tuđman je naš čvrsti temelj. On je naše čvrsto i najčvršće sidrište. Zato se stalno držimo riječi doktora Tuđmana, zato ga stalno spominjemo. Mi nemamo druge mirne luke osim njegove političke doktrine. Zato smo pobjedili i zato nam se vratio narod. Ali još jedna stvar je jako bitna. Rekli smo još jednu drugu. To je već postala mala parola. Kriminal i korupcija van iz Hrvatske demokratske zajednice. A poštenje i pravo, autentično domoljublje natrag u Hrvatsku demokratsku zajednicu. I to je ona formula koju prepoznao naš narod i koju podržava. I svi oni koji misle od danas ili zadnje 3 godine nadalje, svi koji misle svoj interes, materijalni interes, stavljati ispred interesa hrvatskog naroda i hrvatske države, bolje im je da sami napuste Hrvatsku demokratsku zajednicu. Nikad više takvima nećemo davati prostor, jer takvi su nas bacili na koljena, takvi su Hrvatsku državu bacili na koljena i učinili žrtvom onih koji Hrvatsku nikad nisu htjeli. I to je ono što treba govoriti iskreno i istinito, dragi prijatelji. Takvu Hrvatsku demokratsku zajednicu hoću, na takvoj Hrvatskoj demokratskoj zajednici i radim. I tu molim vašu potporu. Dovršit ćemo. I doista dovršit ćemo ovaj ciklus naših velikih pobjeda, parlamentarnom pobjedu. Predsjednički izbori su bili veličanstveni, jer doista borili smo se protiv medija. Svi su bili protiv nas. Naši mediji, uglavnom, imate red, hvalospjeva aktualnoj vladi. Kad se kod njih dogodi kriminal, onda Milanović kaže to su greške. A kad neki HDZ-ovac pogriješi, to je kriminal. Dakle, red hvalospjeva njima i red sotonizacije Hrvatske demokratske zajednice. To je njihova formula i tom formulom oni idu dalje. Iako su mediji bili takvi, iako je Josipović mislio da je najpopularniji u ovom dijelu svijeta, valjda, a pokazali smo mu šta misli hrvatski narod o njemu i toj politici, a nacionalnoj politici, on je te izbore izgubio. Vidite da se ovi, rekao bih, koprcaju u panici jer znaju šta ih čeka. Ovaj odnos 66, skoro 67% za gospođu Grabar Kitarović u Sinju je fantastičan. Ja vam se zahvaljujem na tome. To je doista velebni rezultat, jedan od boljih u Hrvatskoj. Jedan od boljih u Hrvatskoj i nadam se da će takav biti, bar takav, za parlamentarne izbore, jer mi moramo... Jer mi moramo i želimo imati dvotrećinsku većinu sa našom domoljubnom koalicijom da bismo mogli doista obraniti Hrvatsku i da bismo mogli doista i provesti mjere koje namiramo. One su prije svega gospodarskog karaktera i mi o tome na veliko pričamo, o poticaju poduzetnicima malim i srednjim, smanjenju poreza. Pazite, oni cijelo vrijeme povećavaju poreze, bave se dogovorenom ekonomijom kao u socijalizmu, a mi stalno tražimo socijalno tržišno gospodarstvo i smanjenje poreza. Pa razlika koja se vidi sa mjeseca, Bože dragi, jedino naši mediji to ne vidi. Dakle, ta naša pobjeda je potrebna zbog našeg boljitka, jer sam čvrsto uvjeren da je prvi dio posla Hrvatska demokratska zajednica obavila fantastično, pričali smo o tome, imamo državu, ali ovaj drugi dio, dignitet te države, spašavanje te države, kvaliteta te države, to je sad na nama. Ali kad to kažemo, onda to ne ide samo od sebe. Spomenuo sam da je to drugi domovinski rat, borba za svako radno mjesto, borba za svako neobrađeno polje, borba za svakog mladića, za svaku djevojku koji želi napustiti Hrvatsku. To je drugi domovinski rat. I mi smo krenuli u taj drugi domovinski rat. Zašto sam upotrijebio tako, rekao bih, tešku sliku govoreći o drugom domovinskom ratu? Jer domovinski rat asocira na želju, asocira na hrabrost, asocira na zajedništvo i asocira na ljubav prema svojoj domovini. To je ono što je sad potrebno. I ovi problemi koji imamo u Sinju, u sinjskoj organizaciji, dragi prijatelji,
ne igrajmo se sudbinom Hrvatske, ne igrajmo se sudbinom Sinja, ne dopustimo da hrvatska narodnjačka misao, da hrvatska domoljubna misao bude izbačena iz ovog grada. Ovaj grad to nije zaslužio. To nisu zaslužili poginuli momci iz Sinjske krajine u Domovinskom ratu. Razmišljajte stalno o njima. Oni su naša savjest i oni su naša obaveza. Zato, dragi Sinjani, članovi svih razina, članovi gradskog odbora, razmislite malo o prioritetima. Da li sam prvi ja, moj ego? Da li sam prvi ja, moj ego, moja ljepota, moja pamet, ili je važnija moja Hrvatska država? Jer danas mnogi nisu tu među nama. U Hrvatskoj su zemlji, počivaju se, dali svoje živote. Dali su svoje živote za Hrvatsku. E pa, dragi moji prijatelji, onda ćemo mi živjeti za tu istu Hrvatsku. I to je ta Hrvatska demokratska zajednica. I od tog nećemo stupiti niti korak i povlačenja više nema. I na kraju, evo, doista, onako, otvorena srca, još jednom vam čestitam ovu vrijednu obljetnicu, neka vas Bog čuva, Gospa Sinjska, ne samo vas, nego cijeli naš hrvatski narod, vaše obitelji, neka vam da snagu i energiju da se izborimo za bolju Hrvatsku. Našu jedinu i vječnu Hrvatsku, jer to radimo zbog doktora Tuđmana, to radimo zbog naših poginulih, ali to radimo i zbog naše djece koja moraju ostati ovdje živjeti, jer naša Hrvatska će moći živjeti jedino kroz našu djecu. Hvala vam.